Ja sam Nikolina Čolak, rodom s Ledinca, živim u Širokom Brijegu. Predsjednica sam Hrvatskog cheerleading kluba Široki već 15 godina i predsjednica Cheerleading saveza Bosne i Hercegovine. Hrvatski cheerleading klub Široki pokrenut je 25.4.2009. godine. Ideju sam dobila kad sam gledala utakmicu nogometnog kluba Široki i Hajduka. Navijačice Hajduka tada su bile viceprvakinje svijeta. Ja sam to poželjela kod nas. Otišla sam na razgovor sa direktorom NK Široki. Posavjetovali su me gdje šta trebam i evo, danas imamo već 15 godina cheerleading u Bosni i Hercegovini. Naš klub broji preko 100 članova, imamo 6 dobnih kategorija, imamo natjecateljske kategorije, imamo ekipu s posebnim potrebama i imamo rekreativnu ekipu. Pa, kroz ovih 15 godina prošao je velik broj što djevojčica, što dječaka. Naravno, veći broj je djevojčica nego dječaka radi našeg mentaliteta ovdje u Hercegovini, ali nadamo se da će se to u skorijoj budućnosti promijeniti. U ovih 15 godina posjetili smo velik broj zemalja. Bili smo u Sjedinjenim Američkim Državama, bili smo u Indoneziji, Italiji, Njemačkoj, Francuskoj. Mnogo i iskreno ne planiramo tu stati. Nadam se da će biti još mnogo. Što se tiče financiranja, mi se financiramo iz projekata. Ja ne dižem glavu iz papira. Sport općenito u Bosni i Hercegovini jako se teško financira. Mi nemamo sustavno financiranje sporta. Olimpijski odbor Bosne i Hercegovine se trudi da uvede sustavno financiranje, bori se sa svim institucijama, ali nažalost trenutno to nije pomaklo s mrtve točke, ali nadam se da će uskoro, jer evo, svi rezultati u svim sportovima pate upravo zbog nedostatka financija. Zadnje natjecanje na kojem smo sudjelovali je Europsko prvenstvo u Norveškoj. Igrali smo za reprezentaciju Bosne i Hercegovine, naših 12 članova je sudjelovalo. To nam je iskreno bilo najskuplje natjecanje gdje smo otišli i prvi put da je čitava ekipa zajedno putovala s avionom, pa je to jedan doživljaj veliki djeci bio. Što se tiče lokalnih institucija, imamo dobru suradnju s njima, za sad nemamo nikakvih problema, pomažu koliko mogu. Evo, nadam se naravno da će u budućnosti biti još veća podrška kako nama, tako i ostalim sportovima, jer sve je skuplje i skuplje baviti se sportom i naravno iz dana u dan sve raste, ali nadam se da će i podrške isto tako rasti. A što se tiče budućih planova, evo, odmah na početku nove sezone čeka nas putovanje u Indoneziju. Idemo sudjelovati na Pacific Cupu. Očekivanja su naravno velika, ali opet svjesni smo i gdje odlazimo i ko će se sve natjecati protiv nas. Nakon toga čeka nas tradicionalni cheerleading kamp u Širokom Brijegu i spremanje za državno prvenstvo. Pa gdje god dođemo, nitko nema pojma gdje je Bosna i Hercegovina, naravno. Onda objašnjavamo Edin, Džeko, teško. Tek kad spomenemo Luka Modrić, onda nas znaju, pa onda mi je, to nam je komšija. Znači, to nam je glavno. Evo, sad, prošle godine kad smo bili u Indoneziji, svi živi se slikali s nami jer nemaju često priliku vidjeti Bosnu i Hercegovinu na velikim natjecanjima, nažalost. Oko što se tiče manje dvorane na Ledincu koju sam i najavila da će ići, nažalost nije do nas. Pokrenuto je sve, mjesna zajednica nam je dala podršku i općina Grude isto, ali dom u kojem treba da se izgradi još nije riješeni papiri. Znači, dozvole trebaju sve dok stignu i to se čeka i to je proces. Za one koji ne znaju, mi smo trebali srediti prostorije, znači od pošte i matičara. To su prostorije koje su ostavljene, koje se više ne koriste u domu, u sklopu škole na Ledincu. Bolje je da se nešto izgradi nego da propada, tako da smo željeli tu napraviti malu dvoranu za cheerleading, ali evo, moramo nažalost čekati dok se svi papiri srede. Ja se nadam da će to uskoro pa da mogu krenuti sa radovima jer znam da djeca to očekuju.